Prapovijest dijelimo na kameno doba i metalno, metalno dijelimo na bakreno, brončano i željezno, kameno doba dijelimo na paleolitik, mezolitik i neolitik. Paleolitik se javlja od 1.1800 godina prije nove ere, staro kamena doba ili paleolitik, skraćeno paleolit, na tlu Hrvatske razdoblje pojave prvih tragova ljudske prisutnosti, pojavljuje se praljudi na različitim područjima svijeta. Do sada najstarije ostaci pronađene su u Africi, a mnogo ostataka ima na području Europe. U Hrvatskoj su ostaci života praljudi nađeni u Krapini. Krapinski pračovjek živio je otprilike 100.000 godina prije nove ere, u Vindiji kod Varaždina, u Veternici kod Zagreba. Nažalost, u Hrvatskoj nisu pronađene špiljske slike, kao primjerice u špiljama u Francuskoj i u Španjolskoj. Praljudi našeg podneblja žive u špiljama i bave se sakupljačkom, privredom i lovom. Žive u malim obiteljima, ali se po potrebi udružuju radi lakšeg opstanka. Važno paleoličko otkriće je vatra. Izvor je topline i služi za obranu i lov te za priređivanje hrane. Mezolitik traje od 10.000 godina prije nove ere do 4.000 godina prije nove ere. Važan izum mezolitika su luk i strijela. Koriste se za ribolov. Tu se javljaju slike koje se nalaze u špiljama te imaju magijsku svrhu. Vjeruje se da su nastale radi boljeg ishoda lova. Ljudi mezolitika živjeli su u kolibama u zemlji, u zemunicama. Pokrivene su kožom. U Hrvatskoj su ostaci mezolitika rijetki, ali postoje na otoku Cresu.